našem karlovačkom javnom prostoru, tog našeg. Stvar je u tome da je on rođen tako u Karlovcu i on je nastavljan karlovačkim i zagrebačkim klinaca. Vidi kao 15-godišnjak, 16-godišnjak koji je pokazivao interes dakle, za slikanje na trenutnoj razini i u biti po kojima, po tim dijelima se dakle i prepoznaje hrvatska slika, hrvatsko slikarstvo 19. stoljeća. Njegovi meceni iz Hrvatske su željeli dokaz njegovog slikarskog napretka u tom velikom mjerilu koja je ovdje puno duža, samo joj nožica viri par prstića, tamo joj se vidi gleženje. Pogledajte onda ovdje se sad...